Niko nikom nije šef, rekla je ljutito moja tad petogodišnja kćer, uključivši se u razgovor o odnosima u uredu. Iako u poslu postoji hijerarhija, bilo mi je jasno što želi reći time. Svi smo mi jednaki, no bismo barem trebali biti. Svačija je priča važna, rekao je to gospodin Moris Lesmore u dječjoj knjizi Fantastične leteće knjige gospodina Morisa Lesmora, koju sam zapisala čim sam ju pročitala u jednom od večernjih čitanja moje kćeri. Ja zapisujem sve što mi se učini značajnim, a znala sam da će ta rečenica koja je glasno odjeknula u meni postati značajna, a ne ostati samo napisana na komadu papira ili eventualno prepisana sa posebnim markerom na prozoru u njezinoj sobi. Osim što zapisujem, ja i pišem, a pisat sam počela kad sam sa 9 godina pronašla naliv pero u tom spomenutom potkrovlju i napisala njime detektivski roman. Danas bismo rekli u jednom sjedenju. Nakon toga sam nastavila neumorno pisati, ispisivala sam svoje rečenice, gutala sam tuđe i na ono uporno i naporno pitanje koje odrasli dan danas postavljaju djeci. Što ćeš biti kada odrasteš? Spremno sam odgovarala spisateljica. Kad sam bila dijete, smatrala sam da je moja priča važna i da ono što ja imam za reći važno i da svijet jedva čeka da to čuje. Međutim, onda se u život moje obitelji umješala bolest i to nemilosrdna multipla skleroza. Moja 3 godine mlađa sestra sa svojih 9 godina nije otkrila neko svoje nalipero, nego simptome prve bolesti od koje je bolovala idućih 12 godina, sve dok joj autotransplantacijom matičnih stanica progresija njezine bolesti nije zaustavljena. Dok je bila aktivni član naše obitelji, kao pridruženi član kojeg naravno nitko od nas nije htio, gospođa Multipla, kako joj se mi svi u obitelji dan danas obraćamo, je pretumbavala naše živote. Brisala je sva pravila, uzimala sve resurse kao što to svaka bolest čini. Ja sam preživljavala uz pomoć knjiga i uz pomoć pisanja, živeći tako da potiskujem svoje osjećaje, zapravo cijelo svoje djetinjstvo i sve probleme koji su mi se činili nebitnima u odnosu na probleme moje sestre. Živjela sam u jednoj apsurdnoj krivnji, a to je krivnja što sam zdrava. Mislila sam, važno je da sam zdrava, jer zdravlje je najvažnije, ali istovremeno sam se osjećala krivom zbog toga zašto sam ja zdrava, a ona je bolesna. U međuvremenu sam se odrekla i pisanja, jer činilo mi se da nije baš fair da se ja bavim nečim tako romantičnim kao što je pisanje, dok ona ne može hodat, gutat, govoriti ili čitat. I nastavila sam zapravo živjeti u toj krivnji i potiskivanju. To radi većina staklene djece. Da sam stakleno dijete nisam znala tada. To sam saznala tek nedavno. Staklena djeca su zdrava djeca koja odrastaju s bolesnog brata ili bolesnu sestru ili brata ili sestru sa teškoćama u razvoju, zbog čega ih njihovi roditelji zaokupljeni bolešću ne vide. To nije ništa neobično i nema tu namjernog zanemarivanja ili kasnijeg predbacivanja, jer se roditelji u situaciji koja im je dana i za koju ih nitko nikada nije pripremio snalaze najbolje što mogu. I ja sam se snalazila najbolje što sam znala. Umjesto one spisateljice iz potkrovlja s 9 godina postala sam spasiteljica, jedna sitna premeteljka sa značajnim posljedicama. I to staklena djeca rade, ona misle da mogu i da moraju spasiti sve. Ja sam tako predano obavljala taj posao spasiteljice, sve dok nisam dobila lekciju koga prvo moram spasiti. Nakon što sam ostala bez vida na lijevom oku, hitno sam hospitalizirala. Nakon povratka iz bolnice i pretraga koje su mi tamo obavili,
Dočekalo me pismo u poštanskom sandučiću. I to od prije poznatog pošiljatelja, ovog puta naslovljeno na mene. Pismo od multiple skleroze. Ista bolest, dvije sestre, činila mi se to kao filmska priča. Ili barem kao priča koju bi trebalo zapisati. A što sam ono ja htjela biti kad narastem. I pomislila sam zašto ne bi ja zapisala tu priču. Tako je nastala ideja za moju prvu knjigu Kud si krenula, koju sam napisala 30 godina, skoro 30 godina, nakon pronalaska onog nalivpera i dugo nakon što sam prestala vjerovati da sam uopće važna. Zašto bi ikoga zanimalo što ja imam za reći, sada sam mislila. Knjiga je to koja govori o onome o čemu rijetko pričamo, a to je o tome kako bolest utječe na cijelu obitelj, a ne samo na bolesne članove, i kako devastira i one zdrave i kako je opasna ona rečenica da je zdravlje najvažnije, jer u trenutku kad se cijela obitelj bori za zdravlje, važno je to samo preživjeti, a život u preživljavanju nije život, i život u krivnji i u sramu i u strahu i neizvjesnosti, kao što svaki život u nekoj bolesti, bilo koje bolesti, je zapravo nije život koji se živi, nego je puko preživljavanje. Pišući tu našu priču, ja sam shvatila zaista to da svatko od nas ima priču i svi smo mi satkani od priča. Da, svatko od nas ima priču zašto je tu gdje je i takav kakav je. I ničija priča zaista nije važnija od priče onog drugog. Ni moja priča nije važnija samo zato što ima knjigu. Ona je bila odgovor na poziv multiple skleroze da se probudim, da se prisjetim tko sam i da se prisjetim da je ono što imam za reći važno. Ispričavši našu obiteljsku priču u knjizi, ona zapravo ne završava nama. Ona je samo tamo ispričana, ali ne završava s nama. Ona potiče na pričanje vaših priča. I ispričavši tu priču neuljepšano i ogolivši nas pred poznatim i nepoznatim ljudima i pred nepredvidivim brojem ljudi, ja sam zapravo poslala poziv, otvoreni poziv ljudima da mi se pridruže. U tom ogoljavanju, u tom pokazivanju ranjivosti, u tome da prestanu ulagati energiju u skrivanje svojih priča, pogotovo onog čega se srame, i da uopće spoznaju da imaju priču o sebi, da su satkani od priča. I da, bio je u pravu onaj gospodin Morris, da svačija je priča važna. Sjetila sam se te rečenice za koju sam znala da će jednom postati značajna, i počela sam ju ispisivati u posvete ljudima koje sam znala i koje nisam znala. I pisala sam svačija priča važna i ti si važan, ti si važna, jer sam željela da ljudi toga postanu svjesni, pošto sam duboko vjerovala u to. Tako puno pričamo, a tako malo znamo jedni o drugima, rekao je jedan prijatelj nakon čitanja. I da, važno je pričati, ali važno je i to što pričamo. Pričati jedni drugima, a ne jedni o drugima. Opet jedno slovo čini veliku razliku. Pričati jer nas priče povezuju, naše priče, kad ispričamo ih jedni drugima. Jer se oko njih skupljamo kao oko ognja i onda se onako stisnuti bolje vidimo. U našim pričama su i alati za naše ozdravljenje. Dobro je rekao Gabor Mate, jer ono što je duboko potisnuto, ono što smo sakrili, čega se sramimo i što ne želimo da itko vidi, može biti transformirano i možemo to zapravo vidjeti tek onda kad to iznutra, unutar nas, bude ispred nas. Kad to ugledamo, kad jasno to vidimo, stvarno se tek tada to može transformirati, i sram tada, kad pričamo o onome čega se sramimo, zapravo ne može preživjeti. Važno je pričati, da, jer ne znamo kome će naša priča poslužiti. I važno je pričati jer ne znamo koga će priča inspirirati, koga će ohrabriti,
koga će utješiti, kome će reći nisi sam, nisi sama, zajedno smo u ovome. Mi smo ti koji imamo moć učiniti naše priče važnima. To je loša vijest jer ne postoji netko drugi koji će to učiniti umjesto nas, nego mi smo ti koji možemo učiniti naše priče važnima i mi smo ti koji možemo pokazati drugima da su važni. A ja ću to pokazati vama na jednoj vježbi za koju ću vas zamoliti da sudjelujete, jer baš zato ja nemam prezentaciju, nego sam samo eto ja ispred vas sa svojom pričom da bi vi bili dio moje prezentacije. A vježba se sastoji u tome da bez puno razmišljanja, kalkuliranja se okrenete osobi do sebe i pogledate je u oči. Ako netko nema par, nek se okrene iza ili neka gleda mene. I gledajte se u oči, možete i u troje. I ako to nije lako za izdržati i svašta vam se može javiti, izdržite taj pogled. Gledajte mene ili osobu pored sebe u oči i recite jedni drugima, vidim te. Vidim te, ponovite još jednom. Vidim te. Tako obične riječi, a toliko puno mogu značiti. Vidim te. Možda ste rekli nekom staklenom djetetu kojeg nisu vidjeli. Vidim te, možda ste rekli osobi koja ne vjeruje da je, ima dovoljno veliku priču da bi bila važna. Vidim te, možda ste rekli odrazu sebe u očima drugoga. Vidim vas, vaše su priče važne. Hvala.